15. listopada 1991. jugoslavenska vojska okupirala je najjužniji hrvatski gradić Cavtat. Agresor se tako našao na prilazima opkoljenog Dubrovnika. Granatiranje najbližih sela Vitaljine, Đurinića i Molunta počelo je još potkraj rujna 1991. godine. Agresija se zatim proširila na Grudu i Čilipe. Uslijedila je neravnopravna borba između jugovojske i slabo naoružanih branitelja. U Prapratnu prolazu iznad sela Dubravke prema Trebinju 15 hrabrih branitelja lovačkim puškama i spokojim karabinom pokušalo zaustaviti napadače. Nakon dvodnevnih borbi, agresor je tenkovima ipak ušao u Dubravku, a branitelji su se povukli. Jedna se skupina povukla iza Dunavskog brda i tamo bez hrane u studeni proboravila do oslobođenja Konavala. Druga je u Karasovićima pokušala zaustaviti prodor smjera Debelog brijega, a treća je pokušavala izvući top iz obruča na Resnici kod Mikulića. Zarobljeni Hrvati zatočeni su u koncentracijskom logoru Morinju. Uslijedile su borbe oko Oboda i Zvekovice, ali se stanovništvo Konavala pred granatiranjem povukla u Cavtat i Dubrovnik. Tijekom pregovora s predstavnicima Ujedinjenih naroda, jugovojska je okupirala Konavle i ušla u Cavtat. Uslijedile su neviđene pljačke napuštenih kuća, a sve mlade ljude slalo se u zloglasni koncentracijski logor u Morinju. Kuće nisu bile toliko oštećene u napadu koliko tijekom okupacije, kada je počelo sustavno uništavanje naselja, posebno Čilipa. Ni muzej, ni crkva okupatoru nisu bili sveti. Ukradene su krave s farme na Konavolskom polju, uništene su zrakoplovna luka i benzinska crpka u Čilipima, opljačkan je hotel Croatia u Cavtatu, restoran Konavolski dvor i samostan u Pridvorju, a mnogi su Cavtačani pretučeni i maltretirani. Cavtat je dočekao slobodu sredinom listopada 1992. godine. 9 godina poslije crnogorski je predsjednik Milo Đukanović izrazio žaljenje za sva stradanja koje stanovnicima Cavtata nanio bilo koji predstavnik Crne Gore u sastavu nekadašnje JNA.